Ovu rumenu ružu iz mog skromnog perivoja na dar tebi dušo šaljem, ime joj je ljubav moja. Bosan ko bosančice, srce moje gori. Enđer mi otvori. Vesna. Mogu li ja prvo? Asmire, a što mikrofon se tako trese? A nema potrebe, odličan si. Odlično. Hvala lijepo. S moje strane ima se prolazna ocjena. Hvala lijepo. Pa eto i smo i. Hvala se. Živio prijatno. Hvala vam prijatno. Prvi put sam pred ovakvim auditorijom i malo imam treme, što ne bi trebao da imam, jer dugo godina se bavim, pjevam i tako. Završio sam muzičku školu osnovnu i tako. Da odmah Lena sam malo svirao harmoniku, pjevao sevdalinke i to je to. Jeste li se vi djevojkama u mladosti udvarali uz sevdalinku? Pa mogu reći da druge pjesme i ne pjevam. Pjevam samo sevdalinke, malo promijenim, ali ne ide. Sevdalinka je moja i to je to.